U ovom videu pokazat ću vam kako da izrađujete ruku zeke. Počinjemo tako što uradimo magični prsten sa šest niskih stubića. Zatim, u sljedećem krugu radimo jedan niski stubić, a onda jedno povećanje i tako tri puta, pardon, jedan niski stubić, zatim u sljedećoj jedno povećanje. Jedan niski stubić. Jedno povećanje. Sad imate 9 petlji u ovom krugu. I dalje nastavljamo tako što radimo jedan niski stubić u svaku petlju. Dakle, bez ikakvih promjena, samo po jedan niski stubić u svaku petlju. I radimo tako narednih 10 redića. Tako da nastavite naredna 10 redića po jedan niski stubić u svakoj petlji i vidimo se na kraju tog 10. odnosno na kraju 12. ukupno kruga od početka ruke. Kada smo došli sada do kraja ovog 12. redića, potrebno je malo napuniti ruku, dakle ne previše, ne da bude previše čvrsta, čisto napunite da dobije oblik, tako od prilike. I sada radimo niski stubić kroz obe petlje. Dakle, uzmete i spojite ovako na mjestu gdje vam se završava, znači samo ako približite. Kako ste završili, sada provučete heklicu ispod petlje na strani ka sebi i istovremeno i kroz petlje na drugoj strani i provučete. Drugi put. I treći put. Sada samo jednostavno provučite jednom i vaša ruka je spremna. Nastavljamo odmah dalje. Ovog puta izrađujem glavu zeke. Za izradu glave zeke isto počinjemo sa magičnim prstenom i sa šest niski stubića u magičnom prstenu. Zategnete. Zatim u sljedećem krugu radite povećanje 6 puta, odnosno u svaku petlju radite po 2 niska stubića.
Sada bi bilo pametno da se koristi marker, to možete raditi ili markerom, onim obilježivačem, ili koncem u drugoj boji. Uzela sam ovaj roze konac i nastavljamo sa izradom dalje. U trećem krugu radimo povećanje u svakoj drugoj petlji. Znači, jedan niski stubić, a zatim dva niska stubića u sljedećoj petlji. Tu vam u paternu piše kao 1 SC i NC. U sljedećem krugu, znači evo ovako, kad smo došli do kraja ovog kruga, izvučete, ponovo pričam, i stavite samo ovdje. Znači, jako jednostavno. U sljedećem krugu radimo povećanje u svakoj trećoj petlji, dakle dva niska stubića, a zatim jedno povećanje ili dva single crochet in C ili ti increase. I kao što možete vidjeti, povećanje se bukvalno, znači kod ovog zvijezdice radi svaki put gdje je bilo povećanje prethodnog reda. Odnosno, ovdje je bio jedan niski stubić, tu radimo jedan niski stubić. Ovdje je bio jedan niski stubić, tu radimo jedan niski stubić. A zatim je ovdje bilo povećanje između ta dva V, vidite kako se tu kao V napravilo, tu radimo još jedno povećanje. Prelazimo na sljedeći krug gdje u svakoj četvrtoj petlji radimo jedno povećanje, dakle 3 SC, 1 INC. Sada radimo 4 niska stubića, a zatim jedno povećanje i poslijemo još jedan red sa povećanjem. Sada radimo 5 niska stubića, a zatim jedno povećanje. I to je, kao što sam rekla, ujedno i posljednji red sa povećanjima. Nastavite tako do kraja kruga i vidimo se na kraju. Sada kad smo završili taj sedmi red, odnosno sedmi krug u kom smo radili pet niskih stubića i jedno povećanje, radimo sljedeće 10 kruga sa po jednim ovim niskim stubićem bez ikakvih promjena. Dakle, samo radimo u krug i tako 10 kruga u svaku petlju po jedan niski stubić.
Nastavite da radite tako i vidjet ćemo se na kraju 10. kruga. Sada kada smo došli do kraja ovog 10. redića gdje nema nikakvih promjena, krećemo sa smanjivanjem, radimo na sljedeći način. U sljedećih 5 petlji radimo 5 niskastih bića, a zatim radimo jedno smanjivanje. Smanjivanje radimo na ovaj način, znači gurnemo heklicu u samo prednju nit od petlje, a zatim gurnemo u sljedeću prednju nit, odnosno u prednju nit od sljedeće petlje, obuhvatimo odozdo konac, izvučemo kroz prve dve niti na igli, a zatim izvučemo kroz prve ostale dve. To je smanjivanje ili degrees. Invisible degrees, nevidljivi se zove zato što se ovako stapa sa ostalim bodovima i ne primećuje se gdje je rađeno smanjivanje. Morate se baš zagledati. Nastavljamo raditi dalje 5 niskastih bića u 5 petlje, a zatim jedno smanjivanje. I tako 6 puta u ovom redjeću. Sada ću ja malo ubrzati, vi radite vašim tempom. Sada radimo smanjivanje u svakoj petoj petlji, odnosno 4 niska stubića, a zatim jedno smanjivanje. I tako 6 puta vi premotite, odnosno pauzirajte, radite svojim tempom i vidimo se na početku sljedećeg kruga. Kada smo završili sa ovim krugom, krećemo da radimo smanjivanja u svakoj četvrtoj i petoj petlji, odnosno 3 niska stubića u 3 sljedeće petlje, a zatim jedno smanjivanje. Dva, tri, smanjivanje, i tako 6 puta. Opet radite svojim tempom, pauzirajte snimak i vidimo se na početku sljedećeg kruga. U ovom sljedećem krugu radimo smanjivanje nakon 2 niska stubića. Dakle, idemo 2 niska stubića u sljedeće 2 petlje, a zatim jedno smanjivanje. Nastavite tako do kraja.
ovog kruga i preostaje nam još jedan krug gdje radimo jedan niski stubić i jedno smanjivanje. I imamo još jedan gdje imamo, dakle, jedno smanjivanje, jedan niski stubić i na kraju treba da nam ostane 12 ovih 12 petlji, što će biti olakšavajuće za sastavljanje sa telom gdje smo također završili sa 12 petlji. Uradimo sada, kad smo došli do kraja glave, u sljedeću petlju uradimo jedan mrtvi bod. I isječemo dužu nit kako bismo imali, mogli sa njom kasnije da ušijemo glavu za tijelo. Uši pravimo na sljedeći način. Dakle, isto formiramo magični prsten, s tim što ovog puta radimo 5 niskih stubića u magičnom prstenu. Dakle, 1, 2. U prvoj petlji radimo jedan niski stubić. Zatim u sljedećoj radimo 2 niska stubića. U sljedećoj dvije radimo po jedan niski stubić, znači 1, pa u sljedećoj 1 i u posljednjoj radimo 2 niska stubića. Na ovaj način počinjemo polako da pravimo onako špicasti vrh uha. I idemo na širenje. Ovo je kraj drugog kruga. Malo ovako na dole, tako biste vidjeli kako nastaje taj špic. Koliko se desi kao meni, vidite, tu je sad ovaj deo malo strči ovaj končić, samo ga uvučete unutra i nikakav to nije problem. I krećemo. Stavit ću obeleživač, preporučujem također da se ne biste zbunili. I radimo u sljedeće dvije petlje 2 niska stubića, a zatim jedno povećanje. 1, 2, a zatim jedno povećanje. A zatim radimo 3 niska stubića, pa jedno povećanje. U sljedećem krugu radimo 3 niska stubića, jedno povećanje, pa 4 niska stubića, jedno povećanje. Slobodno uši heklite malo mekše, nemojte previše da stežete, bit će vam nezgodno, pogotovo kada prvi put radite. Znači, opustite rukicu, jer u njemu nigde, nikako punjenje ne ide, tako da neće biti problema.
Sljedeći krug. 4 poena povećanja. 5 poena povećanja. Imamo samo još jedan krug sa povećanjima i posle radimo bez promjena. Dakle, u sljedećem krugu idemo 5 niska stubića, jedno povećanje. Vidite kako se ovako stvara mali špic, kako se stvario. Sada radimo 8 kruga niskih stubića u svakoj petlji bez ikakvih promjena. Dakle, kad uradimo 8, vidimo se tada. Sada sam upravo stigla do 8. kruga, do kraja 8. uradimo ovako. Uradimo jedan ovaj slip knot ili ti mrtvi bod i izvučemo duže niti, ostavimo za ušivanje. Napravite takvo još jedno uce i jednu ruku ukoliko niste napravili dve i vidimo se na sastavljanju našeg zeke. Ćao!